Dobar dan, 18. sati počinje dnevnik N1. Ivica Todorić konačno se sastao sa svojim dobavljačima. Todorić se sastao s najvećim dobavljačima. Nitko još ne zna plan restrukturiranja. Vlada i banke još moraju razgovarati o Lex Agrokoru. Sberbank nezadovoljna. Evo što još izdvajamo. Za dvostruko ubojstvo u Čistoj Velikoj kraj Vodica policija istražuje sina, ali još trojicu mladića, cijelo mjesto u šoku. Ivica Relković, savjetnik Mostovog ministra uprave Ivana Kovačića, podnio ostavku na tu poziciju. Razlog obrazložio pisanjem bloga na kojemu će iznositi svoje ideje analize lokalnih izbora. Od izbora do izbora, od obećanja do obećanja, istražili smo koje ključne projekte Bandić stalno najavljuje, a nije ih uspio realizirati. Dva mjeseca do izbora, opet ista priča. Na pokrajinskim izborima u Sarskoj Angela Merkel i dalje nedostižna Martinu Schulzu. Izbori u Francuskoj sljedećeg mjeseca. Kandidati Fillon i Macron pozivaju da se nakon izbora u obje zemlje lideri založe za Europu s više brzina. Ivica Todorić napokon s dobavljačima. Sastanak je bio brz, koliko učinkovit malo je teže pitanje, jer izjava nije bilo. Ono što je sigurno je da će se suradnje nastaviti. Neslužbeno se doznaje da je vlasnik Agrokora obećao uskoro s bankama završiti plan restrukturiranja. Najveći vjerovnik Sberbank i nije zadovoljan vladinim zakonskim prijedlogom, sada već uvriježenim Lex Agrokor. Stizali su jedan po jedan. Ali i sastanak ekspresno završili, bez izjava za medije. Ivica Todorić napokon se pojavio pred dobavljačima kojima duguje više od 16 milijardi kuna. Na sastanku je izražen stav da je najveći teret stabilizacije Agrokora podnijela sama kompanija, a odmah nakon nje upravo njezini dobavljači. Potvrđeno je i da će se menadžment kompanije u potpunosti založiti da rokovi plaćanja budu u skladu s onim ugovorenima. Vraćanje duga, prolongiranje ili mogući otpis, za sad je jedino siguran nastavak suradnje, no nijedan doznaje kako je Todorić obećao dobavljačima da će u roku od tjedan dana s bankama završiti plan restrukturiranja. Dobavljači nisu zadovoljni ni zakonom za sistemske tvrtke koji je najavila vlada. Premijer bez komentara. Predsjedniče, hvala lijepa. Ništa rječiti nisu ni ostali HDZ-ovci. Ključno je da je Hrvatska vlada vrlo aktivna i da pokušava iznaći rješenje koje će zaštititi i dobavljače i nas sve skupa ovdje u Hrvatskoj, porezne obveznike, i da bude što manje udara na samo gospodarstvo, jer radi se o sistemskoj tvrtci. Zakonom navodno nije zadovoljna ni Sberbanka, koja je dosad Agrokoru isplatila 100 milijuna eura novog kredita, ali ne i preostalih 200 milijuna. Da ni banka nije zadovoljna može se iščitati iz riječi Ivice Todorića, koji je, kako je nijedan doznaje, dobavljačima kazao da će o zakonu vlada i banke još morati razgovarati. Zakon kritizira i oporba. Ono što me posebno brine, to je uloga države i, naravno, posljedično, odgovornost države za štetu, gdje bi vi i ja i svi naši građani mogli doći u situaciju da zapravo plaćaju te dugove. Jer ako država na sebe preuzima imenovanje nekakve privremene uprave, i ona će odgovarati za njezin rad. Tko će u slučaju privremene uprave plaćati dugove? Što ako privremeni povjerenik napravi štetu? Kako će vlada naći menadžere koji su u kratkom roku sposobni restrukturirati kompaniju? Puno pitanja bez odgovora. O zakonu više ne zna ni sadašnji ministar pravosuđa. Pa ja ne bih sada davao osvrt na taj zakon, obzirom na to da je taj zakon tek u nacrtu. Ministarstvo pravosuđa će se uključiti u taj proces u okviru svojih, dakle, resornih okvira. Navodno ni Most nije zadovoljan zakonom, iako u biti sadrži ideju Bože Petrova o in and out modelu. Stavite svog povjerenika, kad on nešto sredi, još ne znamo točno što,
dogovore s vjerovnicima, stečaj, dogovore s dobavljačima, restrukturiranje. Mi zapravo ne znamo da li će on u godinu dvije restrukturirati firmu ili će on samo dogovoriti ili financijski restrukturirati. Najavljeni zakon mogao bi se kositi s već postojećim zakonima, a mnogi se slažu i da bi mogao pasti na Ustavnom sudu. Meni se ta situacija čini kao naprosto potvrda da mi nemamo jedan dobar stečajni zakon po kojem bi kompanije koje uđu u probleme, neko drugi bi ih preuzeo, restrukturirali se, nastavili poslovati i tako dalje. To je bit kapitalizma. Jel? Zakon još nije gotov, a očito je da će se dorađivati u hodu. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Lažni putni nalozi nisu ispisivani samo u vladi. Naime, prema pisanju te portala, tajnica u Ministarstvu obrane punih 8 godina ispisivala je putne naloge za nepostojeća putovanja i oštetila to ministarstvo za više od 1,5 milijuna kuna. Činila je to od listopada 2004. do studenog 2012. Tajnica je lažirala čak 942 putne naloga prije nego što je otkrivena 2012. Ovu aferu prigodom posjeta Petrinjskoj vojarni komentirao i aktualni ministar obrane. Pa mislim da imamo sve kontrolne mehanizme u MORH-u na osnovu upravo tih svih problema kojih smo imali, ali davno prije. Vi znate da ti problemi su od 2014. do 2012. Tako da ne vjerujem danas da takvo nešto nam se može dogoditi. Pratimo cijelu situaciju, imamo cijeli sustav, imamo cijele kontrolne mehanizme i na nama je svima odgovornost da se odgovorno nosi. Postupamo prema proračunu. A ministar unutarnjih poslova Vlaho Orepić danas je bio u Briselu gdje se govorilo o viznom reciprocitetu sa SAD-om, ali o rješavanju problema izbjeglica i imigranata. Hrvatska bi do kraja rujna trebala primiti svoju europsku kvotu od 1500 izbjeglica iz Grčke i Italije, no do sada ih je primljeno tek desetak. Ministar kaže ne krivnjom hrvatske vlade, već zato što se nitko od njih ne želi preseliti u Hrvatsku. Ne bih koristio riječ kasnijima jer uistinu nije do nas. Znači mi imamo, napravili smo sve mehanizme, vjerujem ne, jednostavno ne možemo dobiti ljude koji žele doći u Hrvatsku, jednostavno su takve okolnosti. Mi sve svoje obveze koje proizlaze iz mehanizama premještanja i preseljenja smo spremni provesti i napravili smo sve predradnje da to napravimo, također i ove što proizlaze iz dublinskih obveze, ali međutim jednostavno ljudi ne žele doći u Hrvatsku. Postoji li mogućnost od ponavljanja balkanske rute, odnosno masovnog dolaska izbjeglica preko Turske ponovo, preko balkanske rute? Mislim da ne. Svi izvještajni podaci u ovom trenutku uopće ne upućuju na to. Tako da ova politička nekakva atmosfera koja se stvara, ne, možda ja ne znam cijelu sliku, ali jeli, sve ono što s čim mi vladamo uistinu nema nikakva govora o obnavljanju te rute. Savjetnik Mostovog ministra uprave Ivana Kovačića Ivica Relković prošloga je tjedna podnio ostavku na tu dužnost. Kako je rekao, ostavka nema veze s događajima od prije 2 tjedna kada je ostavkom prijetio upravo Kovačić. Kako pojašnjava Relković, želi se u potpunosti posvetiti lokalnim izborima. Na svom blogu koji je pokrenuo, bavit će se analizama i procjenama rezultata na skorašnjim izborima. Tvrdi, to će moći raditi puno kvalitetnije kao nezavisni analitičar. To je golemi posao koji će trajati dan noć, dakle analiza tolikog broja rezultata, sve što će se događati, odnosno predviđanja kad vidimo ko će sve objaviti kandidature, to je golemi posao, on je nespojiv, ali on ima i onu drugu dimenziju, vi ne možete pratiti sve to ako ste fokusirani na jednu političku opciju i ako nešto radite za jednu političku opciju, budući da u ovoj kampanji ja ne sudjelujem, dakle, na izravan način u kampanji Mosta, onda mi je ovaj posao daleko opsežniji, bitan da ne bih stvarao odnos Most-HDZ. Ja sam podnio tu ostavku, ali dakle 2 mjeseca ću se intenzivno posvetiti analitičkom poslu. Dok mi pratimo uglavnom grad Zagreb, Split, velike gradove, u toj sjeni prolazi gotovo jednako, ako ne i zanimljivija borba koja će se događati na terenu po svim županijama. Od 15. ožujka ove godine e-podnošanje prijedloga za upis u zemljišne knjige omogućeno je u cijeloj Hrvatskoj. Njime se postupak dodatno ubrzava i olakšava, te se osigurava veća pravna sigurnost u poslovanju s nekretninama. Tim su povodom pred novinare stali premijer i ministar pravosuđa. Pomažemo našim ljudima da ubrzaju i olakšaju procedure
kada je riječ o podnošenju zahtjeva za upis u zemljišne knjige, prije svega putem javnih bilježnika, a uskoro, vjerujem, i putem odvjetnika. Na taj način sve ono što je do sada bilo sporije, u ovom trenutku je brže, ali ono što je najvažnije je sigurnije. Dakle, praktički sa ovakvim načinom gdje javni bilježnik elektroničkim putem podnosi zahtjev, on odmah može svojoj stranci kazati da li je sve u redu sa određenom nekretninom, a smanjiti praktički mogućnost zlouporabe ili prijevare praktički skroz eliminirati. Ono što je također važno istaknuti, da će građani prilikom pružanja ovih usluga, dakle, imati vrlo, vrlo visoku razinu sigurnosti. Nadam se da oni koji budu koristili ove usluge više neće dolaziti u situaciju da strahuju u onih par dana koliko im je u pravilu trebalo da predaju zahtjev za uknjižbu. Neće strahovati da li će neko prodati nekretninu u međuvremenu, pa da oni će biti drugi na redu za svoj upis. Kad smo kod nekretnina, u N1 studiju uživo gostovao je Boro Vujović iz Udruženja poslovanja nekretninama Hrvatske gospodarske komore. Prema njegovim riječima, tržište u Hrvatskoj živnulo, a ovaj put, za razliku od prethodnih slučajeva, nije negativno reagiralo na najavu uvođenja novih poreza. Tržište u ovom trenutku nije reagiralo uopće na tu najavu. Mislim da je tržište na neki način oguglalo, jer se dugo o tome priča, pa je već postalo imuno. Ove godine, odnosno prošla godina je bila na neki način prekretnica. Prošle godine, po ovim sad evidencijama koje imamo porezne uprave, je prvi put povećan broj transakcija u odnosu na godinu prije. Iznenađujuća je dobra, recimo, u Zagrebu prodaja novogradnji, gdje imate sad novogradnje u tramvaj zoni koje su u fazi nekog temelja prodane 70-80%. Iznad 2000 eura, što je jako dobra cijena. Mm-hmm. Novogradnji dugo nije bilo, mm-hmm. nije se gradilo ozbiljno od neke tamo 2009. A potrebe postoje. Zagreb ipak ima određenu količinu ljudi, svi žele biti u Zagrebu i to je tržište koje dobro funkcionira. U nastavku Dnevnika. Istražili smo koje ključne projekte Bandić stalno najavljuje, a nije ih uspio realizirati. Policija i dalje provodi istragu oko dvostrukog ubojstva u Čistoj Velikoj pored Vodica. Uz uhićenog mladića kojeg se tereti da je ubio oca i majku, privedeni su i njegovi prijatelji. Svijeće gore na prozoru kuće obitelji Šunjerga u Čistoj Velikoj, dok policija još uvijek provodi istragu. Uz uhićenog Tina Šunjergu privedeno je i troje njegovih prijatelja koji su očito znali da je mladić ubio svog oca i majku. Za sada mogu reći da provodimo kriminalističko istraživanje nad 19-godišnjakom kojega sumnjičimo za dva kaznena djela teškog ubojstva. Osim toga, provodimo kriminalističko istraživanje i nad maloljetnikom, 18-godišnjakom i 20-godišnjakom za neprijavljivanje počinjenog kaznenog djela. Policija još ne otkriva kako je 19-godišnjak nabavio pištolj kojim je ubio roditelje, no odbacuje mogućnost da je to službeno oružje njegovog oca koji je bio pripadnik specijalne policije. Moram isključiti činjenicu da je to kazneno djelo teškog ubojstva počinjeno sa službenim naoružanjem 45-godišnjaka, dakle njegovo službeno naoružanje je bilo u njegovoj bazi. Prema neslužbenim podacima, mladić je ubio 45-godišnju majku u subotu oko 16 sati u automobilu crvenom Citroenu na obiteljskom imanju. A tome je navodno svjedočio jedan od trojice privedenih mladića. Dva sata kasnije, oko 18 sati, ubio je i svog 45-godišnjeg oca u garaži, nakon čega je navodno otišao na rođendansku zabavu gdje je dvojici prijatelja rekao što je učinio. Ja samo znam da sam čuo metak koji je ispaljen oko 18 sati, to je nešto bilo. Ja sam otvorio prozor moj tu, moj sobni prozor tu udara u njihovo. Metak je ispaljen, ja kažem iz pištolja, tako. Niko se nije čuje i to je taj metak bio kada je tata ubija. 99,99%, to je taj metak bio. Susjedi i rodbina su u šoku. Neki tvrde da je to bila normalna obitelj, no navodno je Tin imao problema s drogom, a roditelji su ga htjeli poslati u komunu. Da se to tako ništa napravilo, to ni u snu. Ja bi moju dala glavu osići, jer je to takav, ta obitelj, rekla je osisem glavu, oni se zobili.
E, sad šta je ono što je ono upa, to ja ništa ne znam. Pa droga, ja sam tako čula preko drugi, ja vidjela nisam primetila ništa, da je on laća sve droge. E sad, dalje to tako, ja nemam pojma. Facebook profil otkriva kako je 19-godišnjak sebe volio prikazivati maskiranog opasnog često uz Rottweilera, obiteljski Mercedes, motor, često pokazujući i srednji prst. Pojedini mještani prepričavaju kako su čuli da je zlodjelo mladić najavio i u poruci svojoj rođakinji. I onda je ta mala javla, kada je on reka i zva nju, poslao je ovog Boga poruku da će se desiti čudo u srcu. E, onda je ujac odmah zva, niko se ne javlja u kući. Kad se niko ne javlja, onda zvali od rođaka Ant, sinovce onda Branka, kaže ovi, ajte vidite. Nakon potjere policija ga je uhitila u Tribunju. Ajme majko, za društvo i za nas svi skupa, roditelje i dicu i to. Mislim, kad pogledaš malo realno, svi smo mi tomu i krivi i ne krivi. Neko ima i bolju i lošiju dicu, ali društvo malo poduzima, zato naši bižuvani i bit će nam još gore ako nešto ne poduzmemo. Šunjer ga je navodno policiji rekao da je zlodjelo počinio jer je bio ljut na roditelje. Tina Kosorgiljević, N1. Hrvatska bi ove godine mogla izaći iz postupka prekomjernog deficita ako se i u travnju potvrdi postojeći udio deficita koji se u 2016. smanjio na 1,8% BDP-a, izjavio je europski povjerenik za međunarodnu suradnju i razvoj Neven Mimica. Novo izvješće Europske komisije, nove pohvale, ali i upute za Hrvatsku. Ključni pozitivni pokazatelji su da se ubrzao gospodarski oporavak po stopi od 2,8%. Također poboljšava se stanje na tržištu rada, došlo je do oporavka ulaganjima i do smanjivanja proračunskog deficita na 1,8% BDP-a. Ako se u travnju potvrdi ovaj udio deficita, a najvjerojatnije hoće, očekuje ja i službe Europske komisije da će Hrvatska ovu godinu izaći iz postupka prekomjernog deficita. Ipak pred Hrvatskom još dug put oporavka. Tako su zabilježene slabosti oko srednjoročne održivosti duga, tu je i visok udio loših kredita, smanjivanje stope zaposlenosti, spor rast produktivnosti, otežan ulazak na tržište rada zbog nesklada obrazovnog sustava i tržišta rada, neučinkovitost pravosudnog sustava i socijalne zaštite itd. Izvješće je zapravo vrlo kritično prema Hrvatskoj koji u mnogim aspektima, recimo obrazovanje koje je istaknuto, napredak, odnosno nedostatak napretka u znanosti i u inovacijama. Dakle, u čitavom jednom nizu područja izvješće bilježi vrlo ispod prosječne rezultate i zapravo na jedan pomalo suptilan način ovdje rečeno, ali u izvješću mnogo eksplicitnije, Europska komisija govori da bi Hrvatska trebala biti mnogo hrabrija. Da je obrazovni sustav koji se godinama nije mijenjao jedan od ključnih problema, smatra i Damir Novotni, koji upozorava i na druge manjkavosti. Visoki manjkovi u zdravstvu nerešeni, visoki manjkovi koji se stalno akumuliraju u mirovinskom sustavu su ostali nerešeni i to će se u narednim godinama morati rješavati ako želimo postići one stope ekonomskog rasta koje bi Hrvatsku konačno izvukle iz te opasnosti krize koja se može ponoviti i uvela Hrvatsku u red prosperitetnih zemalja Europske unije. Hrvatskoj se zamjera i sporo provođenje preporuka od prošle godine, no u komisiji za to imaju razumijevanja. Ključni razlog su bili i dvostruki parlamentarni izbori dva puta u razmaku od koliko 10 mjeseci i zato je sada bitno sa novom vladom na početku mandata sa stabilnom političkom većinom bitno je odlučno pokrenuti ove ključne strukturne reforme. A političku stabilnost ova vlada za sad ima, zato je i na njoj odgovornost za provedbu ovih naputaka. Hrvatska vlada poduzima sve potrebne mjere kako bi Hrvatska bila na gospodarskom planu uspješnija, konkurentnija i to je ono što je važno. Znači, imamo suradnju s Europskom komisijom, znači imamo jedan duh suradnje, to je pozitivno, ali jasno, Hrvatska vlada je ta koja brine o gospodarskom razvitku Hrvatske. I kada se sve zbroji i oduzme, iz Brisela jedna poruka jasna i stalna. Bez strukturnih reformi, sve ostalo svodi se na kozmetiku. Mirna Brekalo, N1, Zagreb.
O nacionalnom planu za borbu protiv diskriminacije Hrvatskoj ovisi pristup gotovo 7 milijardi eura iz jednog od programa Europske unije. Plan nije donesen do kraja prošle godine, a nadležno ministarstvo kaže bit će u skorije vrijeme, no pristup europskom novcu više nije ni malo bitan. Izbacivanje pojedinih ugroženih društvenih skupina iz plana za borbu protiv diskriminacije zgrozilo je nevladine udruge i oporbu. Već 3 godine Hrvatska nije donijela novi plan za borbu protiv diskriminacije. Dokument je prošao javnu raspravu, no umjesto usvajanja cijeli postupak vraćen je na početak. Dobili smo jedan dokument iz kojeg je bilo maknuto preko 30 mjera oko kojih je bio postignut konsenzus i iz kojeg su u sadržajnom smislu bile uklonjene ili skljaštrene područja, društvene skupine koje ulaze u našu vokaciju. Primjerice LGBT osoba, iako prema istraživanjima među najčešćim žrtvama diskriminacije, u novom planu uopće nema. Ne spominje se ni podrška djeci s žrtvama bulinga, aktivnosti za učenike koji ne idu na vjeronauk, nema zabrane stereotipnih sadržaja u udžbenicima, uklonjene su i mjere koje se tiču reproduktivnog zdravlja žena, a edukacija sudaca i drugih službenika o diskriminaciji i zločinama iz mržnje također nema. Zašto je raniji plan odbačen, pojašnjava ministar vanjskih poslova i potpredsjednik vlade Davor Ivo Stier. Razlozi koji su doveli do toga je što se moralo neke stvari ažurirati, neke aktivnosti su već rokovi bili prošli. No poznato je da su u javnoj raspravi najveći kritičari plana bile konzervativne udruge. I očekujemo da oni se sada prime posla, da se uvedu učinkovite mjere borbe protiv diskriminacije, a da diskriminaciju sagledaju iz više uglova. Kritike su stizale i od Ladislava Ilčića, tada saborskog zastupnika, a kasnije savjetnika ministra Stiera, koji se na toj poziciji doduše zadržao samo 3 mjeseca. Bez obzira da svoje prste u stopiranju starog i pokretanju novog plana ima, smatraju Centru za mirovne studije, za koje u novoj radnoj skupini nije bilo mjesta. Znamo da su mu upravo izbacivanje ovakvih politika, onemogućavanje borbe protiv diskriminacije jedan od prioriteta u njegovom političkom habitusu. U Stierovu ministarstvu, a ne Uredu za ljudska prava Vlade Republike Hrvatske, plan se iznova počeo usuglašavati. Prvi sastanak radne skupine održan je u ministarstvu vanjskih poslova. Ovdje se Zrinjevce kažu zato što u resornom uredu, vladinom uredu za ljudska prava, nema dovoljno prostora. Članovi radne skupine kod izrade prethodnog plana sastajali su se između ostalog i tamo, iako mali prostor im nije bio problem. Za oporbu to je jasni pokazatelj utjecaja jednog ministra u vladi koji tvrde radi na širenju konzervativizma u Hrvatskoj. Pitaju se vidi li to i premijer. Ja mislim da premijer koji se pokušava oduprijeti konzervatizmu, ultrakonzervatizmu i desnici u svojoj stranci je zaokupljen izradom izbornih lista. Cijela stvar poprima poprilično sumnjive razmjere i u stvari ne zna se, bar mi građani ne znamo kud ovo sve skupa vodi. Ja mislim da ne zna ni premijer kud ovo sve vodi, ali očigledno neko na Zrinjevcu zna. Očito je došlo do nekog zaokreta. I preokreta, jer evo krećemo ponovno iz početka. Ljudska prava tako po ko zna koji put postaju predmetom ideoloških prepucavanja. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Malo lokalnim izborima. Prvi put nakon dužeg vremena Milan Bandić ima veći broj respektabilnih protukandidata. Iako zbog toga naoko ne pokazuje nervozu, danas je održao jednosatnu preskonferenciju. Mi smo pak istražili koliko puta je Bandić predstavio izborne projekte koji su ostali samo izborni projekti. Pred lokalne izbore pokrenuli su se bageri u Zagrebu. Ja znam kud to pucam, da Bandić obeća kao populist prije izbora, onda poslije izbora to povuče. Ajmo redom. Imali smo tunel kroz Medvednicu, pa smo imali i metro, pa smo onda imali, ako Jakuševac ne bude riješen, ritualno spaljivanje. Pa smo onda imali žičara, samo što nije. Stoga na lokalne izbore ide sa starim obećanjima. Tračička veza sa zračnom lukom, žičara i kongresni centar. To su 4 kapitalna projekta za iduće 4 godine. 2005. godine obećao je da će Sljemenska žičara biti završena do 2008. No zemlja se u Gračanima zaorala tek 2017. Onaj ko bude zapravio prvi metar metroa na Jelačić placu i otvorio Jelačić plac, bit će dodatno zabilježen u povijesti zagrebačkih gradonačelnika.
Još 2015. godine gradonačelnik Milan Bandić najavio je otvaranje utrobe Jelačić placa. 2017. uoči lokalnih izbora ponavlja iste riječi, no ploče su na Trgu bana Jelačića još uvijek netaknute, a tramvaj je jedini oblik javnog prijevoza. No pred izbore i tramvaj je pojeftinio. Dobar dan, jednu rozu tramvajsku kartu. Hvala. Popularna roza, ona za 4 kune, ona za pola sata, ona jeftina kako je nazivaju građani kad je traže, uvedena je nekoliko mjeseci prije lokalnih izbora. Gradonačelnik tvrdi da nije još jedna njegova populistička mjera. Isto 4 kune, to je čisto dobro. Ono je bilo preskupo. Jel smatrate da li je to neka populistička mjera uoči izbora ili je zaista iskrena namjera? Ma ne, možda je iskrena namjera, jer ljudi nemaju novca. Sve što ljudi dobro naprave, neko to zloupotrebi, hoće na neki način da opravda sebe, da bi drugoga uništio. Moje mišljenje da to nisu trikovi nikakve. Bez obzira na razlog pojeftinjenja, Bandiću se isplatilo. Prodaja rozih ide tako dobro da je Zet u mjesec dana zaradio više nego od plavih karata za 10 kuna. Tramvajem do zračne luke Bandić je prvi puta spomenuo 2013. pa 2016. godine, no lopate će stići ovdje na Kvaternikov trg tek početkom svibnja 2017. godine. I sad ćete me opet napast da to je pred izbore. Tramvajska pruga bi do zračne luke trebala stići do kraja 2018. godine. Da bi se ta pruga mogla izgraditi, prvo trebate imati projekt, onda trebate napraviti procjenu utjecaja na okoliš, onda trebate dobiti lokacijsku i građevinsku dozvolu, onda trebate provesti javni natječaj za izvođače. Dakle, to je minimum hodograma koje trebate imati. Tako da gospodin Bandić zaista ima tu sklonost da zaboravlja neke stvari. Kao i da je već obećao kongresni centar. Čak je napravljen i javni arhitektonsko-urbanistički natječaj, čak je definirano kako to može biti i to stoji. No popularnost Anke Mrak se prema predizbornim anketama penje s Bandićem u drugi krug. Mene jedino stopu prati dragi Bog. Evo, to je moj komentar. Imate 25 točka, ona 29. I da mi Bog da samo zdravlja. A drugi krug izbora? Još da mi Bog da više zdravlja. Nakon naših da vidimo što rade strani političari, bivši konzervativni bugarski premijer Bojko Borisov ostvario je pobjednički povratak na parlamentarnim izborima gdje njegova stranka vodi pred socijalistima sklonim zbližavanju s Rusijom, prenose agencije. Konačni službeni rezultati izbora očekuju se u četvrtak. Prvi rezultati daju stranci GERB Bojka Borisova oko 32% glasova prema 28% za socijaliste, što bi trebalo omogućiti treći mandat Borisovu u sklopu koalicije s manjkom stranaka. Uoči izbora GERB i socijalisti su bili doslovno u mrtvoj utrci, ostavljajući socijalistima nadu u povratak na političku pozornicu, kom su 8 godina dominirali konzervativci. Za treće parlamentarne izbore u 4 godine međunarodni ulozi, napetosti s Ankarom, pitanje izbjeglica i teret ruskog upliva dominirali su kampanjom, iako korupcija i niski životni standard brinu birače te najsiromašnije zemlje Europske unije, koja bi rotirajuće predsjedništvo Unijom trebala preuzeti u drugoj polovici 2018. В едни спокойни преговори се надявам бързо да се направи правителство, което да отговори на очакванията на хората и във вътрешен план, а и в тази тежка международна обстановка, която има в момента. Na nedjeljnim izborima za lokalni parlament Njemačke savezne pokrajine Sarske, Kršćansko-demokratska unija kancelarke Angele Merkel izašla je kao pobjednik. Neki kažu olakšanje uoči parlamentarnih izbora u Njemačkoj u rujnu. No uz predsjedničke izbore u Francuskoj idućeg mjeseca te pokretanje procedure Brexita preko sutra, nakon nimskog sastanka, Europa i dalje pod velikim izazovima. Ivana Dragičević. Izbori u Sarskoj važan su pokazatelj raspoloženja birača u važnoj izbornoj godini. CDU je strahovao od gubitka velikog broja glasova, kao što je to bio slučaj na svim lokalnim izborima nakon izbijanja izbjegličke krize i otvorene politike Angele Merkel. Izbori u Sarskoj mogli bi predstavljati prekretnicu trenda i biti pokazatelj da je CDU-ova politika novog pooštrenja izbjegličke politike došla do birača koji su joj posljednjih godinu dana bili okrenuli leđa.
Angela Merkel i ja ovdje smo zajedno vodili kampanju, rame uz rame. Jasno smo dali do znanja da se ovdje vodi borba za regionalnu politiku kojoj trebamo stvoriti budućnost. Građani Sarske to su shvatili. Dali su do znanja da u ovoj državi ne žele flertovati s dvije crvene opcije. To bi također trebala biti poruka i na saveznoj razini. Socijaldemokrati pod novim vodstvom bivšeg predsjednika Europarlamenta Martina Schulza podbacili. Ako se ovakav trend nastavi i uoči parlamentarnih izbora u rujnu, i dalje bi kao najizglednija opcija za stabilnu Njemačku bila opcija nastavka sadašnje velike koalicije između demokršćana i socijaldemokrata. Desničarski AfD sa 6% prešao je izborni prag, tako da će ući u parlament i ove savezne njemačke pokrajine. Europska partnerica AfD-a Marine Le Pen velikim koracima grabi prema predsjedničkoj fotelji u Francuskoj. Iako ankete pokazuju da bi je glavni protukandidat proeuropski Emmanuel Macron trebao poraziti u drugom krugu, Le Pen je nakon svjetske turneje i razgovora s Putinom ponovno stala pred birače na velikom skupu u Parizu. L'Union européenne va mourir. Europska unija će umrijeti, jer je ljudi više ne žele. Mi ćemo dokazati da su arogantna i hegemonistička carstva predodređena za propast. Promijenit ćemo Europu, ideju Europe koju su ugrozili ovi kopači grobova. Refederalizirat ćemo je, dati joj novu energiju i vitalnost. Europi građana i nacija, zajedno s našim europskim saveznicima. Francuski think tank Institut Montaigne objavio je danas pak veliko izvješće nazvano Europa kakvu trebamo, u kojoj predsjednički kandidati Fillon i Macron pozivaju da se nakon izbora u Francuskoj i Njemačkoj lideri dviju zemalja založe za Europu više brzina, u kojoj bi države eurozone išle naprijed sa svojim proračunom, pa čak i osobom u liku premijera. Poziva se i na stvaranje Europskog fonda za spas, pretvaranje Europskog stabilizacijskog mehanizma u kompletni monetarni fond, kao i snažniju europsku obranu protiv stranih kompanija. Prvo, Europa. Da se parafrazira poruka preko oceana. Ivana Dragičević, N1. A prvi od otprilike 1,5 milijuna turskih glasača koji žive u Njemačkoj počeli su prijevremeno glasovanje na turskom referendumu kojim se predviđa jačanje ovlasti turskog predsjednika. Predizborni skupovi turskih političara u državama Unije izazvali su velike prijepore Ankare i europskih država, te Erdoganove prijetnje o prekidu pregovora s Europskom unijom te povlačenjem potpisa sa sporazuma o izbjeglicama. Na skupu u Turskoj Erdogan se ovaj put obrušio na prosvjede Kurda u švicarskom glavnom gradu Bernu, koji su tražili pravo glasa na referendumu u Turskoj, a nosili su Erdoganove slike na koje on sam sebi drži pištolj uperen u sljepočnicu. Osim prosvjednika, Erdogan se ponovno obrušio i na Njemce. Predsjednika Turske nazivate diktatorom, ali se ljutite kad vas zovem fašistima, ljutite se kad vas zovem nacistima. Ja govorim argumentovano. Zar niste vi ti koji crtate svastike na našim džamijama? Posljednje dvije minute uobičajeno za vremensku prognozu. Dorijan Ribarić. Dobar večer. Nakon niza iznad prosječno toplih dana, jučer prolazno uz oblake, danas uz sunce, temperature primjerenije dobu godine. Barem od dnevne, jer jutro je u unutrašnjosti bilo hladno, a bilo je nerijetko i mraza. No to zahladnjenje je samo kratkotrajno. Naime, na vrijeme u našim krajevima, ali u većem dijelu Europe, djeluje polje ovog visokog tlaka zraka i podržava stabilne prilike nama ne samo danas, nego i idućih nekoliko dana. U takvim okolnostima prema večeri i tijekom iduće noći pretežno vedro uz tek prolazno malo oblaka na krajnjem istoku. Tek u kopnenim predjelima i mjestimice poneprije u kotlinama te uz rijeke i jezera moguća pojava magle ili sumaglice, ali uistinu samo kratkotrajno. Danju zatim ponovno sunčano, uglavnom i vedro, nešto onih manjih zgustuntijih oblaka može tek ukrasiti nebo tijekom poslijepodneva u gorskim predjelima. Vjetar na kopnu većinom slab, na Jadranu u početku slaba do umjerena bura, poslijepodne zapadnjak i sjeverozapadnjak izraženiji prema otvorenom moru. Najniže temperature tijekom iduće noći uglavnom slične ili tek malo više nego noćas, u unutrašnjosti oko nule, a u gorju ipak nešto češće u onim manjim minusima. Ponovno se može očekivati i slab mraz, osobito onaj prizemni. Na Jadranu od 5 stupnjeva u zaobalju do 7-8 uz samo more, a na otocima i krajnjem jugu koji stupanj više od toga.
Najviše dnevne temperature sutra više nego danas, posvuda između ugodnih 16 i 19 stupnjeva, a 20-tice se očekuju prije svega u unutrašnjosti Dalmacije. Stabilno je, većinom sunčano, bit će i idućih dana, posebice na moru. U srijedu temperature još malo više, kako dnevne, tako i one jutarnje, pa je mraz čak i u gorju manje izgledan. U kontinentalnim predjelima ponovno iznad prosječno toplo za kraj ožujka, no u četvrtak će biti i nešto vjetrovitije. U unutrašnjosti do umjeren sjeverac i sjeverozapadnja, kad uz obale do umjerena bura. U petak zato mirnije, zapuhaće jugoistočnjak, a uz obilje sunčana vremena, ugodno pa i toplo. Toliko vremenu. Ugodan vam nastavak večeri. Vijest koju smo upravo primili, dovršeno je kriminalističko istraživanje nad maloljetnikom, 18-godišnjakom i 20-godišnjakom, svi osumnjičeni za neprijavljivanje počinjenog kaznenog djela. Osumnjičeni nisu prijavili kaznena djela teškog ubojstva u Čistoj Velikoj, iako su znali da je počinjeno teško kazneno djelo i da bi njihova prijava omogućila ili znatno olakšala otkrivanje djela i počinitelja. Po dovršenom kriminalističkom istraživanju, osumnjičeni 18-godišnjak i 20-godišnjak će uz kaznenu prijavu istom državnom odvjetništvu za mladež u Šibeniku biti predani pritvorskom nadzorniku ove policijske uprave, dok je osumnjičeni maloljetnik kazneno prijavljen redovnim putem. Dnevnik je gotov, onaj u 22 za vas priprema Anka Bilić-Keserović. U međuvremenu pratite nas i putem portala n1info.com i društvenih mreža. Želim vam ugodan nastavak večeri.